Da pričamo sad vrlo konkretno o spoljnopolitičkom odboru koji je usvojio izveštaj o Srbiji. Prvi put u jednom zvaničnom dokumentu se pominje rešenje dijaloga Beograda i Prištine, a to je međusobno priznanje. Napredak naše zemlje na putu ka Evropskoj uniji uslovljen je i sankcijama protiv Rusije i novim lekcijama o vladavini prava. Vladimir Bilčik kaže da je neophodno da posle izbora u aprilu 2020. i ruskog agresorskog rata partneri u Srbiji shvate koliko je važno hitno napredovati na evropskom putu. Ko da to nismo ni shvatili do sada, ali samo ne znamo ko to baš najbolje nije shvatio, da li mi ili Brisel. I da li je za Vašington neutralna pozicija naše zemlje uopšte prihvatljiva? I to smo shvatili da nije. Koliko je svet duboko zagazio u recesiju i da li je američka ekonomija pred kolapsom? Hoće li posle antiruske zapadom zavladati možda antikineska histerija? U gostima ovoga jutra je Obrad Kesić, spoljnopolitički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste došli. I sad, ko šta nije shvatio, ko šta kako shvata, to već više nije ni važno, ali da li je u stvari važno da bismo išli ka Evropi u koju sami želimo da idemo, onda stvarno moramo da prestanemo da se bunimo protiv pravila koje vladaju u toj kuću ili da ih prihvatimo ili da ih ne prihvatimo. Dakle, imamo sve opcije na stolu, a nekako mi se čini da se konstantno svađamo maltene sami sa sobom. Pa da, ja moram da kažem, mislim da je vrlo neiskreno kad neko sada, posle toliko godina, kaže da Srbija mora da shvati ozbiljnost momenta i mora ubrzati taj put prema Evropi. Pa to smo više puta radili, više puta smo imali neke smernice gdje Srbija je mnogo žrtvovala uz taj put da izgradi, ajde kažemo, povoljnije okolnosti da bi Evropska unija prihvatila da je Srbija iskreno odlučila da bude članica Evropske unije. Istovremeno, taj put se non-stop dograđuje. Sve nekako duži i duži. Tako je. I nikad ne stignemo. Kad taman mi stignemo, oni su rekli da taj put traje 10 kilometara, mi stignemo 10 kilometara, oni kaže, pa proširili smo sad još 10 kilometara, pa onda još 10 kilometara. Ali čekajte, zar nije onda u pravu Priština kada kaže mi nemamo o čemu da razgovaramo sa Srbijom, mi možemo samo da razgovaramo o međusobnom priznanju. I toliko smo se bunili protiv toga, svašta govorili na temu izjava zvaničnika iz Prištine, da bismo dobili sada i ovo u izveštaju vrlo jasno. I zaista nemamo o čemu da pričamo, osim očigledno o, mislim da stvar bude gora, međusobnom priznanju. Pa Priština nema nikakve motivacije da ulazi u pregovore, da rešava probleme, zato što znaju, već im je rečeno unapred, dobit ćete ono što vam je krajni cilj. A što smo mi iznenađeni onda? Pa ja nisam siguran, ja nisam iznenađen. Vi niste iznenađeni, evo ja jesam. Mislim, dobro, ajde, sad mi delujem i sad to što ja jesam ni pojada, to nikog nije ni briga, nego... To je bilo jasno već skoro deceniju, da taj put ne može da se završi bez priznanje, međusobno priznanje i... da kažemo izgradnje... A što znači, ajde, hoću da mi kažete, u diplomatskim krugovima, šta zna, mislim... Kako se sada, evo, mi recimo da se kaže, ma priznaćemo se međusobno, jel? Da. Kako se to sad radi? Pa to jednostavno se potpiše sporazum, priznanje, otvori se ambasada, postavi se diplomatske odnose i prihvaće... Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Do sad smo radili korak po korak, ajde kažemo to je bilo kamuflaža, ali smo išli prema istom cilju. Znači kad prihvaćamo dokumente i jedni i drugi, postepeno uvodimo, ajde kažemo, dogovore koji sve više i više grade nezavisnost tog entiteta, onda ne možemo biti iznenađeni. Jer od samog početka to je onaj ustupak koji je napravljen kad je tada ministar inostranih poslova Vuk Jeremić otišao u New Yorku da izlobira da Kina i Rusija prihvate izveštaj generalnog sekretara da bi EULEX mogao da dejstvuje na Kosovo i Metohiji. Mi znamo, dokumentu EULEX je tada rečeno da oni tamo postoju, oni idu da izgrade institucije koji će biti sposobni da izgrade nezavisnost te teritorije. Tako da ne možemo da se pravimo sada da nismo znali, da ne znamo o čemu se radi od samog prvog dana kada smo prihvatili ulazak EULEX. Ako je to sve tako, zašto se mi onda zamajavamo sa nekakvim dijalozima, pregovaranjima? Pa mora se pregovarati. O čemu? O čemu se više da? O čemu? O čemu onda treba da Beograd vodi dijalog sa Prištinom, a iz ugla Zapada me interesuje, šta mislite? Pa iz ugla Zapada oni su sada rekli ono što misle od samog početka. Znači njima dijalog vodi prema međusobnom priznavanju. Znači dve države koji se priznaju međusobno potpisuju sporazum i onda mogu da normalizuju u potpunosti odnos. Ali ono zbog čega Srbija mora da pregovara prvo i na prvo mjesto jeste bezbednost svojih građana. Znači, ta teritorija je pod kontrolom NATO-a, pod kontrolom Saveta bezbednosti, sve manje pod kontrolom UN-a, zato što EULEX sa dolazakom, oni su istarali ono što je pravno temelj za bilo šta da se desi na Kosovu i Metohiji. Oni su polako to razrušavali i gradili nove strukture i nove, ajde kažemo, lažne argumente međunarodnog prava. Zbog čega postoji izuzetak na celu planetu za Kosovo i Metohiju, ali ne postoji za nigde drugo na planeti. I oni sad kažu, to je, i sad čujete stalno, ne možemo upoređivati ono što se desilo sa Krimom, ono što se dešava u Ukrajini, sa situacijom na Kosovo. A onda čujemo i Putina koji kaže ako može Kosovo, onda može i Donjecki i Luganski. Da, ali to nije samo Putin. Pa ne, ali za nas je Putin, je li tako, važan? Pa naravno, ali je važna i Kina, važna je Indija. Svi oni tako isto gledaju i kažu šta vi sada tražite, vi ste razlog zbog čega raspada se međunarodni pravni sistem i vi ste urušili vladavinu prava što se tiče odnosa država. I sad vi uzimate stav koji ste odbacili 90. godina i 99. kad ste bombardovali Jugoslaviju, vi ste tada govorili imate pravo to da radite, zato što je humanitarno pravo iznad svih drugih međunarodnih pravnih akata i zakona. Sad oni to odbacuju i kažu ne, to je katastrofa, to ugrožava ceo međunarodni poredak, ne možete se tako ponašati i moramo zaustaviti Putina zato što će sve da se raspadne ako on uspe. I to mogu moćni da rade, je li tako? To moćni mogu da rade i to rade i Rusija, to radi i Amerika, to radi i deo Evrope, ali me interesuje, dakle, jel mislite da je ovaj izveštaj Evropskog parlamenta stigao kao kazna za neuvođenje sankcije Rusije? Pa, znate, već duže vreme Evropski parlament nije ozbiljna institucija. Samo zato što donose rezolucije koje nema šanse da se implementiraju, sve više i više liče na neki direktni šovinizam. Kad osudite, na primjer, Srpsku pravoslavnu crkvu, zbog političke situacije u Crnoj Gori ili kad hoćete da i osudite patrijarha Ruske pravoslavne crkve, to ne bi dopustili sebi kad su u pitanju, na primjer, muslimani ili bilo katolička crkva i tako dalje. Ali sve više i više njihove odluke govore o tome da i oni žive u neku pahuljicu, odvojeni od realnog sveta i ne predstavljaju više volju svojih građana. Znači, taj parlament ranije vi dobro... Kako to vi vidite? Pa zato što jednostavno sve ankete govore da njihove građani sve manje i manje podržavaju te odluke koje oni donose, ne samo vezano za spoljnu politiku, ali isto tako i za unutrašnju politiku, uređivanje odnosa gdje građani imaju osjećaj da im oduzimaju prava svaki dan i slobode. Kad kaže Bilčik, dakle, partneri u Srbiji, vrlo jasno je kad vam neko kaže partner, je li tako? To znači da vas želi, je li tako? Nekako tu da budete, čim ste partneri, znači zajedno ste u nečemu. I da treba da shvatimo koliko je važno hitno napredovanje na evropskom putu. Dakle, ja sam rekla u najavi, zašto to Brisel ne shvata godinama unazad? Pa partneri se podrazumevaju. Partneri znači imaju zajednički interes. I partneri moraju da se dogovaraju i mora da se uvažavaju i sa druge strane interese. Znači, ja imam partnere u poslovnom životu, u svojoj firmi, od 2000. godine poslujemo. Ne mogu ja samovoljno da radim. Ja moram da se dogovaram s njim. I moramo da izgradimo najbolju strategiju. Nekad ja nisam bio zadovoljan sa odlukama, ali iako sam većinski vlasnik. Ali ipak moram ispoštovati svoje partnere. Ali sad u ovom scenariju, partnerstvo koji definišu ti predstavnici Evropske unije, to je da oni odlučuju, mi prihvaćamo. Znači, naša uloga u partnerstvu je da prihvaćamo, da budemo poslušni i da ispunjavamo maksimalističke njihove želje. Pa dobro, evo i ne sviđa nam se. Što ne izađemo iz tog partnerstva? Pa ja iskreno, ja sam za to da se održi referendum i da se pitaju građane, da se kaže da li ste za ulazak u Evropsku uniju ako to znači da se prihvaća nezavisnost Kosova. Dobro, ali da li ste za to što se ne postavi ovako pitanje? Mislim, naravno da ne može, nego vas pitam. Zašto se ne postavi ovako pitanje? Želite da ne uđemo u Evropsku uniju i da ne budemo više na evropskom putu? To znači da izlaze sve fabrike, to znači da izlaze svi investitori. A zašto izlaze u fabrike? Zašto su fabrike došle? Jesu fabrike došle zato što Kosovo je nezavisno? Ne. Oni dolaze iz interesa. Evo, ja imam svoju firmu od 2000. godine. Nijedan klijent koji gledao da ulaže na ovim prostorima nije pitao da li je Srbija članica NATO-a. To je broj 1. Broj 2. Nikad nisu postavili pitanje da li Srbija sledi spoljnu politiku Evropske unije. Pa dobro, ali ta neka fabrika, recimo, ili neki partner može da ode u neku drugu državu. Pa oni su imali izbor. Srbija je dobijevala. Sve ove investicije su gledali i druge države. Zašto je Srbija dobila? Ajde, budemo iskreni. Zato što cena energetike je jeftinija nego u drugim državama. I cena rada. Da mi nemamo cenu rada koju imamo, da nemamo cenu energetike, da nemamo izgrađen autoputevi i svaki dan je ta situacija još bolja što se tiče tih komunikacija, ne bi dobili te investicije. Nisu oni došli zato što vole Srbiju, zato što Srbija sledi spoljnu politiku. Ako ste vi u pravu, onda neće ni otići. Ako nismo na evropskom putu. Ali mi se čini da to nije slučaj. Pa kako? Koji je primjer? Da su otišli. Otišli su sad iz Rusije zbog ovog rata, jer tako? Tako je, potpuno ekonomski neopravdano, je tako? Ali da, ali oni pucaju sami sebi. Pa vidite da im to nije problem. Pa dobro, ali to bi značilo da mi moramo doći do te mere situacije, konfrontacije sa Zapadom, da smo došli do rata, ne daj Bože. Ali mi ne idemo tim putem. I nismo mi jedini. Oni traže od nas da mi budemo lojalniji prema spoljnoj politici Evropske unije nego što je Austrija, nego što je Mađarska i ako govorimo o NATO, nego što je Turska. Zašto bi mi morali da žrtvujemo nacionalni državni interes kad ove druge zemlje štite svoj nacionalni državni interes i još su članovi tih saveza? Ja mislim da je ovaj njihov argument ne samo tanak, nego oni ne mogu više da ubeđuju i sopstvene građane da se više žrtvuju zbog nekog rata koji nema veze sa njima. Ali im pogoršalo životni standard i pogoršava svaki dan kako gledaju na život i kako će opstati ekonomski. Grčki premijer Mitsotakis kad kaže da je realno da 2033. godine, da je čak i optimističan da to bude godina kada bi zemlje Zapadnog Balkana mogle da uđu u Evropsku uniju i neko, mislim, svako ko je za Evropsku uniju će reći pa ja čekam od 2007. Evo ja čekam od 2007. da mi uđemo u tu Evropsku uniju. Dakle, nek kažemo i da je bilo nerealno u samom početku, da smo imali tragediju kao država, da su nam ubili premijera koji nas je vodio tim evropskim putem. Da kažemo da je ta 2007. godina bila daleka posle 5. oktobra, ali opet želili smo da je čekamo. 2022. je danas, a mi pričamo o 2033. Da. Mislim, sad ja kad sračunam, kao ceo život mi prođe u čekanju da uđemo u Evropsku uniju. Jel treba da se stvarno, mislim, a s druge strane insistiramo na tome da smo na evropskom putu. I suštinski vlada koja će se formirati, kako smo čuli i predsjednika države, će biti snažno, kako je rekao, na evropskom putu. Šta, jel treba da prihvatimo situaciju takva kakva jeste ili... Čim Srbija odstupi politike koje sada sprovodi neutralnosti, Srbija gubi veću vrednost i za Evropsku uniju i za svoje zapadne partnere. Mi imamo dodatnu vrednost samo zato što imamo neutralni stav. Da smo mi, kao svaka druga zemlja, mi bi bili najniži u tom spisku partnera. Zašto to mislite? Pa zato što imaju... Možda ne bismo. Pa zašto ne bi? Šta je to da dokazuje vama da će nas tretirati sa više poštovanje, da će nas uvažavati više nego što nas sada uvažavaju? I da ne govorimo o tom... Jel vi mislite da nas ne uvažavaju? Pa ja mislim da apsolutno kad ovako može neko da dođe u Beograd i da kaže ej, ono što mi smo krili, evo sad da vam saopštimo, nema više igre, morate da priznate nezavisnost Kosova ili nećete ući u Evropsku uniju. A vi ste rekli da to za vas nije novost? Pa nije novo, ali to što imaju osjećaj neke, ajde kažemo, bahatosti, da mogu da dođu i tako da se ponašaju, a znaju da je raspoloženje sad u ovom momentu u rastu ne poverenje Evropskoj uniji. Zašto bi to oni uradili? Nego zato što misle da mi ćemo da popustimo pod pritiskom, pod uslovljavanjima, da se plašimo i da ćemo da sledimo njihovu politiku. Iako ta politika, ovo me podsjeća na onu priču vođa, gde svi i poređamo se za slepca i onda svi provaliju. Zašto to govorim? Zato što oni uništavaju sopstvene ekonomije. To su uradili sa koronom, sad rade sa sankcijama protiv Rusije, uvode ogromnu ekonomsku krizu, krizu energetike, krizu hrane. Što to rade? Ajde to objasnite s obzirom da su to ipak najjače ekonomije na svetu. Za Ameriku to pogotovo možemo da kažemo. Dakle, ako kažemo da je Kina u debelom usponu, Amerika je na vrhu. Kome je u interesu da cene nekretnine skaču za 100%? Kome je u interesu da cena goriva u Americi stalno raste? Da je barel $124. Dakle, Amerika prema zvaničnim podacima ne uvozi inače naftu iz Rusije, što skače cena, manje od 3% im je... Uvoze. I dalje, evo sad, danas je priča, u stvari juče, da i dalje Amerikanci uvoze naftu iz Rusije. To je bila juče i na naslovnoj strani politike, ali čekajte, jeste, ali to nije velika količina. Pa znate, evo sad, Amerikanci imaju sankcije prema Venezueli. Dobro. I šta su uradili? Kad su najavili sankcije protiv Rusije, odmah su najavili da pregovaraju sa Venezuelom. Pregovaraju sa Iranom, imaju sankcije prema Iranu. I sad, šta mi da kažemo? Znači, dozvoljeno da oni mogu zbog svojih interesa da krše sankcije koje su oni uveli i to da govorimo u međunarodnom pravu. Ovo je nelegalno što oni rade. Ovo je vrsta agresije, da pritiskaju zemlje koje su neutralne, da moraju da im se priključe. Nije to... Ne moraju. Ajde da se vratimo na početak. Ne moraju, nego ako želite... Kako ne moramo? Pa ne moramo, jer ne moramo u Evropsku uniju. Pa, ali nije to samo u pitanju, jer iza toga stoji mogućnost da će uvesti neke sankcije prema nama. Znači, to je ucenjivanje. To je kršenje osnovni temelj međunarodnog poretka. Znači, ne možemo mi pod pritiskom, silom, da se nateramo da budemo jedna strana u ratu koji se nas ne tiče. Ako to rade, pa oni, iskreno govoreći, ne samo da nisu nama partneri, nego nisu nam ni prijatelji. I moramo biti iskreni. I kako živite sa takvim stavom u Americi danas? Pa sve teže i teže, iskreno govorim. Pa zato što je u Americi na udaru prvo slobode. Mi vidimo kakva je cenzura. Vidite raspravu oko želje Elona Muska da kupi Twitter i rasprave. Sve više i više imamo ono što ja nisam sanjao u životu. Da mlađi ljudi podržavaju cenzuru. Da misle da ne treba biti sloboda govora, da treba nekome uskratiti to pravo, da misle da treba da se jednostavno ponište neke pokrete, na primjer ovo što Trumpov pokret MAGA, ima jedan veliki broj mladih ljudi, levičari koji misle treba da se zabrani. A zašto? Pa zato što tako se gradi svet. Šta je bilo prednost Zapada za vreme hladnog rata? Zato što smo svi bili uvereni da je zapadni sistem bolji i da je jedino otvoreno tržište, otvoreno društvo sa svim građanskim slobodama može da garantuje najbolje budućnost svakog pojedinca. i da zaštiti osnovna prava njihova. Sad sve više se pokazuje da politička elita, intelektualna elita, ekonomska elita na zapadu to više ne veruju. Nemaju povjerenje da je ovo najbolji sistem. Gde bolje živeti danas, u Moskvi ili u Vašingtonu? I kad nemate, za mene je najbolje živeti u Banja Luci. I to planiramo, vrlo kratko da se preselim. Zašto? Zato što nema više snage za ovu borbu u Americi. Nema više snage da se borim posle toliko godina, da pokušavam da ispravim krivu drinu, aj tako da iskažem. Da kažem da ovo nije dobro, ovo nije zdravo što se dešava u Americi. Pa govorim svima. Ja sam bio do 2017. godine član Demokratske stranke u Americi, jedan od osnivača Komiteta za etničke zajednice u toj stranci. Borili smo se, pokušavali smo da objasnimo da jedine prednost koju Zapad ima jesu te vrednosti. Ja sam podržavao ulazak u Evropsku uniju zbog vrednosti. Mislio sam da vredi taj proces. Šta se promenilo? Pa promenili su se političke elite u tim zemljama, stranke koji, ajde kažem, pogledajte zelene. Pa ima veće netolerancije nego sada moderne zelene partije u Evropi pokazuju. Šovinizam otvoreni. Podrška za rat. Kad su zeleni podržavali rat? Prvi put kad se bombardovao Jugoslavije. Znači, sve se promenilo. Mi sada imamo, na primjer, u Americi demokratsku stranku koja više ne predstavlja radnike i ne predstavlja srednju klasu. To sada zbog Trumpa republikanci predstavljaju radnike i srednju klasu. Sve se okrenulo. I sad ja kažem, moramo biti iskreni i da kažemo, budućnost Srbije mora da se gradi na nacionalne državne interese, a ne na interese nekih drugih zemalja koji, iskreno govoreći, ajde ne budem prost, boli ih uvo. Šta će biti u Srbiji? Bože, šta li ste pomislili da kažete? Pa ne. Sve u svemu, znate šta, ako tako razmišljamo o toj neutralnosti i nacionalnim interesima i o toj samostalnosti i o tome da smo mi veliki narod i da nam niko ne treba, ja to podržavam, ali to nikad nije prošlo. Mislim, ako kroz istoriju gledamo, u tome nismo nikada uspeli. Ja ne kažem da smo mi veliki narod. Mi moramo biti realni. Srbija nije veća od Amerike. Ali isto tako, imamo pravo kao svaki narod i imamo pravo kao svaka država da vodimo sopstvenu politiku, da branimo sopstvene interese. I te interese moraju da se definišu na ono što je najbolje za građane i za državu. Sad, pod ovim okolnostima, da non stop pomeraju kraj puta i produžavaju taj put, i zbog toga što se iskrenost prema vrednostima na koje se izgradila Amerika i Evropska unija su se promenili i više nema povjerenja u te vrednosti, ja sam zato stvarno da narod odluči. Da li su spremni da žrtvuju Kosovo i Metohiju za ulazak u Evropsku uniju? Pa nek narod odluči. Ako dobijemo odgovor na to, onda Srbija ima i jaču poziciju da pregovara, da kaže evo, mi moramo ići protiv sopstvenih građana. Ja znam šta će biti odgovor sa Zapada. Pa šta? Evo, u Crnoj Gori su obećali referendum pre ulaska u NATO, pa nije bilo. Pa i vi tako slažite, prevarite narod, uvedite ih. Vi morate odlučiti, a ne narod. Narod ne zna šta hoće. To su argumenti koji stalno sada čujemo sa Zapada. A šta je ono bilo? Nemojte zaboraviti, za vreme hladnog rata komunisti, istočni blok se zatvorio i plašili su da dolazi informacija sa Zapada. Šta se danas dešava? Sasvim suprotno. Zapad se zatvara, plaši se bilo koje informacije koje dolazi iz Rusije ili iz Kine, kao da nemaju jače argumente više. A to govori ono nepoverenje o kojem smo govorili malo pre. Mnogo vam hvala na gostovanju. Ništa, onda vratite se. Pa da se češće viđemo i ovde u programu. Mnogo vam hvala na gostovanju i na ovoj analizi.